Svečano je bilo prošle nedjelje u Požeškoj, a potom i u srijedu na Petrovo u Đakovačkoj katedrali. Za prezbitere Katoličke crkve zarađeno je 8 novih svećenika. Najprije je u Požeškoj katedrali Svete Terezije biskup Škvorčević podijelio sakrament Svetoga reda prezbiterata trojici novih svećenika. Oni su velečasni Luka Čačić iz župe Gospe Fatimske u Lužanima, velečasni Karlo Topalović iz župe Svetog Leopolda Mandića u Požegi i velečasni Tomislav Varela iz župe Svete Barbare u Jakšiću. Radostan je ovo dan za Požešku biskupiju jer Isus Krist trojicu mladih ljudi koje je izabrao po ređenju uspostavlja za svoje najbliže suradnike i poslanike, kazuje biskup Škvorčević. Interventom Božim, zahvatom Božim, prepoznaju tko su ne u priči našoj ljudskoj, nego u onome što je Bog naumio s njima. I u tom dijalogu s Bogom, koji je započeo tko zna kada, nisu ostali ravnodušni, nego danas odgovaraju Bogu, evo me. Uslijedio je središnji čin ređenja, polaganje ruku i posvetna molitva za ređenike, po kojemu oni postaju uključeni u sveti red prezbiterata. Sakrament Svetog reda primila su na svetkovinu apostolskih prvaka i petorica mladića u Đakovačkoj prvostolnici Svetog Petra. Oni su velečasni Antun Nikolić iz župe Svetog Antuna Padovanskog iz Otoka, velečasni Nikola Klemen iz Đakovačke župe Svih svetih, velečasni Stjepan Krešo iz župe Svete Ane u Tenji, velečasni Bernard Prelčec iz Valpovačke Marijanske župe, te velečasni Florijan Zagorščak iz župe Svetog Martina u Privlaci. Njihov zaredite nadbiskup Đuro Hranić posvijestio im je kako je svećenik čovjek kojemu je darovano iskustvo osobnog susreta s Isusom, iskustvo prijateljevanja i tijesnog životnog zajedništva s njim. Ređenicima je kazao da je i njima darovano iskustvo Petrove vjere, koji će ih uvijek iznova snažiti kad god budu usredotočeni na Isusa i na dobrobit njegova kraljevstva. Sve ljude, a posebice svećenike u bilo kojem razdoblju očekuju mnogi izazovi. I nas sigurno očekuju novi izazovi modernog doba. Ali evo, s Božjom pomoću sve je moguće i samo hrabro. Bog puno traži od nas i puno očekuje. I ja mu želim puno dati. Na neki način sada sam stupio potpuno u njegovu službu i želim služiti Bogu Ocu, biti sličan njegovom sinu Isusu Kristu, subličiti se njegovoj žrtvi i tako biti prožet Duhom Svetim. Prvenstveno osjećam strahopoštovanje prema ovoj službi koja mi je povjerena. Osjećam radost i zahvalnost dragome Bogu, svojoj obitelji, bogoslovnom sjemeništu koji su evo pomogli nam da dođemo do ovoga koraka, pratili svojim i molitvama i svojim odgojiteljskim i prijateljskim savjetima. Svaki od njih mladomisnika ima svoje svjedočanstvo duhovnog poziva, kada i kako su pozvani poći za Kristom. Prije prve pričasti odlučio sam svaki dan ići na svetu misu i tako sam se oduševio za evanđelje i onda sam nakon prve pričasti počeo ministrirati. I htio sam to svoje oduševljenje prenijeti na druge ljude, tako da sam već tada prvi puta pomislio da ja želim biti svećenik, to jest da služim Bogu i ljudima na poseban način. Kada sam počeo odlaziti na katehezu za krizmu, na jednoj katehezi kapelan je govorio o svom svjedočanstvu poziva, nakon toga sam osjetio ja u sebi pitanje što ne bi postao svećenik. I ono najvažnije što sam osjetio je da je Bog živ. Od malih nogu imao sam želju da jednoga dana postanem svećenik. Upisao sam Katolički bogoslovni fakultet i kroz znanja koja sam stekao na tom fakultetu još sam bolje upoznao svoj poziv i svoju želju da jednoga dana postanem svećenik. Ljubav prema svećeništvu dobio sam najviše gledajući svojega župnika. I tu je onda počelo i razmišljanje da bi danas sutra postao svećenikom. To razmišljanje, najviše kroz srednjoškolsku dob, hranio sam molitvom, ali i razgovorom sa svojim župnikom i svojim kapelanom.
Ja sam i od malih nogu bio u obitelji, vjerničkoj obitelji, odlazio na svete mise, molio se u kući prije obroka, prije spavanja. Potom se uključio u jednu župnu zajednicu mladih križari, ondje sam još više rastao u vjeri. Nekako se pojavila ta ideja vrlo snažna i čvrsta da bi želio biti svećenik, da bi želio služiti Bogu i čovjeku. Zahvalan evo upravo i ovo mjesto gdje stojimo i gdje se moj poziv nekako razvija jesu upravo klanjanja mladih subotom ovdje u katedrali, gdje se na poseban način osjetio Božju blizinu i da me Bog treba u svojoj službi gdje mu mogu dati potpuno cijeloga sebe. Da novozarađeni svećenici ustraju u svome poslanju, biskupi su zazvali Božji blagoslov, a potom na molitvu za mladomisnike, ali i za sve Kristove svećenike, sadašnje i buduće, pozvali njihove obitelji, prijatelje, sav vjernički puk okupljen na slavlju ređenja. Novozarađeni će svećenici svoje mlade mise slaviti u rodnim župama tijekom mjeseca srpnja.